SBS Creation podijelite priče s naše Facebook stranice. SBS, a world of difference. You're with SBS Croatian on mobile, online and on radio. Vi ste uz SBS Croatian na svojim mobilnim uređajima, na internetu i radiju. SBS odaje priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje s koje danas emitiramo program na hrvatskom jeziku. Izražavamo poštovanje narodu Vurundjeri i Vojvurung, pripadnicima nacije Kulin, njihovim bivšim i sadašnjim starješinama. Odajemo priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje svih aboriđinskih naroda i naroda s otoka u Torresovom tjesnacu na čijoj zemlji slušate naš program. Dobar dan i dobrodošli u tjedni pregled petkom. Ja sam Mirna Primorac. Pozdravljamo sve koji nas slušaju danas u petak 27. rujna, kao i sve one koji će ovaj program čuti u repriznom terminu u subotu 28. rujna. Osvrnut ćemo se na vijesti koje su obilježile tjedan u Australiji, Hrvatskoj i ostatku svijeta, a donosimo vam izbor tema iz naših ovotjednih programa, a bavili smo se najviše nogometom. Čućete nogometnu biografiju novog australskog izbornika, nekadašnjeg igrača Sidney Croatia Tonija Popovića. Dario Međugorac govori o 50. hrvatskom nogometnom turniru koji je u četvrtak počeo u Melbourneu, a donosimo vam i perspektivu jednog debitanta na turniru, mladog Stjepana Binića. Počinjemo tjednim pregledom vijesti u Australiji i svijetu. Slušajte nas. U tjednom pregledu vijesti poslušajte. Izraelski premijer odbio pozive na prekid vatre u Libanonu. Sjedinjene Američke Države najavile novi paket pomoći Ukrajini. Coles i Woolworths drže 67% maloprodajnog tržišta u zemlji. Slušate tjedni pregled vijesti radija SBS na hrvatskom jeziku, ja sam Mirna Primorac. Započinjemo pregledom vijesti svijeta. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu odbio je pozive na prekid vatre sa Hezbollah i naredio vojsci da nastavi borbu punom snagom. Ova izjava dolazi dok svjetski čelnici, uključujući Sjedinjene Američke Države, Francusku i Australiju, pozivaju na privremeno primirje nakon eskalacije nasilja u Libanonu, kojemu je od ponedjeljka poginulo gotovo 700 ljudi. Međutim, izraelski ministar vanjskih poslova poručio je da Izrael neće prihvatiti posljednji prijedlog za prekid vatre sa Hezbollah. Netanyahu je naglasio kako neće stati dok ne unište Hezbollahove vojne kapacitete i dok se izbjegli stanovnici sa sjevera Izraela ne vrate u svoje domove. Naša politika je jasna. Nastavljamo napadati Hezbollah punom snagom i nećemo stati dok ne postignemo sve ciljeve. Prvenstveno povratak stanovnika sjevera u njihove domove, kazao je Netanyahu. Ministrica vanjskih poslova Penny Wong poručila je Australcima u Libanonu da napuste zemlju što je prije moguće. Kazala je da trenutni sukob može dovesti do zatvaranja Bejrutske zračne luke u bilo kojem trenutku. Ponovila je da vlada misli na libanonsko-australsku zajednicu te da i dalje rade na planovima za nepredviđene situacije kako bi pomogla u eventualnoj evakuaciji Australaca, ali da se građani ne bi trebali na to oslanjati. Palestinski predsjednik Mahmud Abbas pozvao je pred Općom skupštinom Ujedinjenih naroda u New Yorku međunarodnu zajednicu da zaustavi nasilje u Gazi i prekine isporuke oružja Izraelu. Palestina je naša domovina, zemlja naših predaka, okupatori moraju otići, a ne mi, kazao je Abbas, apelirajući na hitno zaustavljanje ubijanja djece i žena, te nazvavši trenutnu situaciju genocidom. Optužio je cijeli svijet, osobito Sjedinjene Američke Države, za odgovornost zbog naoružavanja Izraela koji, kako tvrdi, ubija nedužne civile. Izrael vodi rat protiv Hamasa nakon napada 7. listopada 2023. godine, kada je Hamas ubio najmanje 1200 ljudi, a 250 uzeo za taoce. Prema podacima Hamasa, u izraelskim napadima na Gazu poginulo je više od 41,5 tisuća ljudi.
Tijekom posjeta ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog Sjedinjenim Američkim Državama, predsjednik Joe Biden najavio je paket pomoći vrijedan 11,6 milijardi dolara za borbu protiv Rusije. Ukrajinski čelnik zahvalio je Sjedinjenim Državama na kontinuiranoj potpori. We deeply appreciate that Ukraine and America have stood side by side from the very first moments of this terrible Russian invasion. Your determination is incredibly important. Duboko cijenimo što su Ukrajina i Amerika stajale rame uz rame od samog prvog trenutka ove strašne ruske invazije. Vaša odlučnost je nevjerojatno važna za nas da prevladamo. Imamo čvrst sigurnosni sporazum sa Sjedinjenim Državama i zahvalni smo za to. I mi ćemo to u potpunosti implementirati, kazao je Zelenski. Tijekom svog posjeta Zelenski će predsjedniku Bidenu i potpredsjednici Kamali Harris predstaviti takozvani plan pobjede za koji kaže da će pomoći primorati Rusiju da pronađe diplomatski kraj ratu. Posjet Zelenskog izazvao je kontroverze među republikancima. Čini se da je Zelenski otkazao sastanak sa Donaldom Trumpom nakon što je kritizirao Trumpove tvrdnje da bi mogao odmah prekinuti rat. Kao odgovor, predsjednik Trump optužio je Zelenskog da je iznio, citiramo, uvredljive komentare na njegov račun te je dao naslutiti kako kao predsjednik ne bi nastavio financirati Ukrajinu u njenoj borbi protiv Rusije. Slušate tjedni pregled vijesti radija SBS na hrvatskom jeziku. Nastavljamo pregledom vijesti iz zemlje. Australsko povjerenstvo za tržišno natjecanje i zaštitu potrošača ACCC objavilo je dosadašnje nalaze u istrazi o supermarketima. Prema izvješću, maloprodajno tržište u Australiji je izuzetno nekonkurentno, a Woolworths i Coles čine 67% ukupne maloprodaje na nacionalnoj razini. Povjerenstvo je utvrdilo da većina ispitanika iz kućanstava s niskim prihodima troši više od 20% svog neto prihoda na namirnice. Privremeno izvješće ACCC-a naručio je premijer Anthony Albanese u siječnju, a konačno izvješće će biti objavljeno u veljači iduće godine. Povjerenstvo je priopćilo i da će na sudu tražiti kaznu i za Coles i Woolworths jer su zavaravali kupce o tvrdnjama o navodnim popustima za koje povjerenstvo kaže da nisu bili stvarni. Premijer Anthony Albanese isključuje mogućnost promjene vladine politike prema modelu negative gearing u oporezivanju vlasnika investicijskih nekretnina kako bi pridobio zelene. Gospodin Albanese je umanjio značaj, ali nije odbacio izvještaj o tome da je vlada tražila savjet od ministarstva financija o smanjenju olakšica u porezu na kapitalni dobit i sustavu negative gearing. Ako bi promijenio politiku na ovaj način, vlada bi se više uskladila sa politikom zelenih o stambenom zbrinjavanju. Laborističkoj stranci mogla bi biti potrebna potpora zelenih kako bi zadržala vlast u slučaju da na predstojećim saveznim izborima bude mala razlika između vladajućih stranaka. Međutim, Albanese je izjavio za Seven Network da ne želi udovoljavati zelenima te da ostaje usredotočen na reformu stambene politike provodeći svoje aktualne zakone kroz Senat, što zeleni pomažu blokirati. No, I'm not slightly interested in the Greens approach because they're just blockers, not builders. There will be no coalition. Ne, nisam nimalo zainteresiran za pristup zelenih jer su oni ti koji blokiraju, a ne grade. Neće biti koalicije. Zeleni su u savezu sa liberalima i nacionalima kada je u pitanju stambena politika, kazao Albanese. Prema predviđanjima Organizacije za ekonomsku suradnju i razvoj, australsko gospodarstvo kreće se prema ispod prosječnom rastu ove sljedeće godine. Organizacija za ekonomsku suradnju i razvoj, OECD, predviđa rast od 1,1% u 2024. i 1,8% u 2025. godini. Globalni rast prema OECD-u iznosit će prosječno 3,2%. Ovo dolazi nakon što je Središnja banka Australije ranije ovog tjedna zadržala kamatne stope na 4,35%. Glavni ekonomist OECD Alvaro Pereira ističe da zemlje diljem svijeta moraju postići ravnotežu sa kamatnim stopama. We still think that growth can still do better. In order to do better, we need to revive investment and we need to make sure that we have good policies. Još uvijek vjerujemo da rast može biti bolji. Kako bismo to postigli, moramo oživjeti investicije i osigurati dobre politike. U smislu politike postoji prostor za snižavanje kamatnih stopa, ali važno je ostati razborit, kazao je glavni ekonomist OECD-a. Središnja banka će objaviti dvogodišnji pregled financijske stabilnosti u kojem će detaljno prikazati rizike za gospodarstvo i sposobnost kućanstava i poduzeća da se nose s mogućim prijetnjama. A prema predviđanjima organizacije
agencije OECD očekuje se da će u 2025. godini inflacija u Australiji pasti na 2,4%, što je u skladu sa predviđanjima Australske središnje banke. Inženjeri, zaposlenici australskog avioprevoznika Qantas jučer ujutro su u Melbourneu stupili u štrajk za koji se očekuje da će se proširiti i na ostatak zemlje u sljedećih nekoliko dana i da će trajati 2 tjedna. Očekuju se poremećaj u zračnom prometu, a štrajk je započeo uoči finala australskog nogometa i finala nacionalne rugby lige, što je izuzetno prometno vrijeme za zračne luke diljem zemlje. Iz Qantasa tvrde da poduzimaju sve što mogu kako bi letovi išli na vrijeme. Sindikati traže 15% povećanja plaća za inženjere leta ove godine uz 5% godišnjeg povećanja u budućnosti, što bi nadoknadilo 3,5-godišnje zamrzavanje plaća. I na koncu još jedna vijest iz svijeta. Stanovnici američkih država Floride, Georgije i Alabame se pripremaju za najgore nakon što je uragan Helen prerastao uragan 3. kategorije, te se iz Meksičkog zaljeva kreće prema ovim državama. Prognostičari upozoravaju na katastrofalne vjetrove i poplave opasne po život. Guverner savezne države Georgia Brian Kemp izjavio je da se pripremaju za razaranje na razini cijele države. This is a big storm. It is going to affect our entire state. We feel certain we're going to be having to remove debris and clear roads statewide. Ovo je velika oluja, utjecat će na našu cijelu državu. Sigurni smo da ćemo morati ukloniti krhotine i očistiti ceste diljem zemlje. Umjesto da raspoređujemo resurse u samo jedan dio države, kao što to obično radimo prije oluje, sada očekujemo da ćemo se suočiti sa razaranjima na razini cijele zemlje, kazao je Kemp. Slušali ste tjedni pregled vijesti radija SBS na hrvatskom jeziku. Za više vijesti posjetite internetsku stranicu SBS News. Slušate tjedni pregled vijesti u programu SBS na hrvatskom jeziku. Ja sam Mirna Primorac. Vrijeme je sada za tjedni osvrt na Hrvatsku. U noći između utorka i srijede po hrvatskom vremenu vodeni val na Dunavu, koji je prouzročio velike štete u srednjeeuropskim zemljama, ušao u Hrvatsku. Ne očekuju se neke veće štete, vodeni val niži od prognoziranog. U petak se najveće opterećenje očekuje kraj Dunava, onda za vikend u Iloku. Jedna od dominantnih tema ovog tjedna bila opet korupcija u javnim službama. Dvojica visoko rangiranih HDZ-ovaca uhićeni su vrlo brzo nakon što su dali ostavke na funkcije. Za oporbu je to dokaz da vladajući, a što ne bi smjelo biti, dobivaju podatke iz istraga koje vodi državno odvjetništvo. Javio nam je to Enis Zebić. Nakon posljednjih slučajeva uhićenja dvojice HDZ-ovaca Josipa Škorića i Josipa Šarića, a koji su netom uoči uhićenja dali ostavke na dužnosti prvog čovjeka Hrvatskih cesta, odnosno Šarić na zastupničku funkciju u Saboru, oporba jednoglasno tvrdi da vladajući očito dobiva informacije iz državnog odvjetništva da se protiv nekoga vodi istraga. Nikola Grmoja iz oporbenog Mosta, koji je predsjednik parlamentarnog odbora za pravosuđe, najavio je da će tražiti posebnu sjednicu odbora o curenju informacija iz istraga, što se očito pojačalo otkako je Ivan Turudić na čelu državnog odvjetništva zamijenio Zlatu Hrvoj Šipek. Zlata Hrvoj Šipek nije bila u potpunosti kontrolirana. Znala je gdje ne smije dirati, ali nije bila u potpunosti kontrolirana i nakon afere Žalac, valjda da dokaže tu svoju neovisnost, događa se ovo uhićenje ministra Horvata na dužnosti i Plenković je tada donio odluku da se takvo nešto više neće ponoviti. Sada s dolaskom Turudića očito su oni dobili te informacije. Ja tražim da sutra odbor za pravosuđe glasuje o mom prijedlogu da se održi tematska sjednica, da se pozove glavni državni odvjetnik. Očito se sa imenovanjem Turudića za glavnog državnog odvjetnika promijenila praksa, kaže i Sandra Benčić iz zeleno-lijevog oporbenog Možemo. I da je premijeru najbitnije da mu ne hapse ljude dok su na dužnosti. Jer onda on može reći to je bivši, to je ovaj, to nije moj, jel? Kao da nema ništa s tim. Naravno da je tu sve jasno. Bio je do jučer tvoj saborski zastupnik, bio je do jučer tvoj direktor javnog poduzeća. Međutim, on smatra da percepcijski na taj način reže link između sebe i tih ljudi. I ono što mene zanima, sudjeluje li u tome institucija koja u tome ne smije sudjelovati? A to je DORH i USKOK.
i to ćemo ispitati kad dovedemo Turudića u Sabor. U ime oporbenih socijaldemokrata Arsen Bauk, jedan od rijetkih duhovitih zastupnika u Saboru. Tako da smo dobili i kontrolora štete, a svi naravno možemo zaključiti na koga se misli. Ova nova praksa bi se u socijalizmu zvala društveno korisna malverzacija, a sada je možemo nazvati stranačko korisna malverzacija. Nekad se govorilo pojavu osudi, a druga spasi, a sada je praksa pojavu osudi, druga uhapsi, a premijera zaštiti. Vlada je početkom tjedna službeno predstavila poreznu reformu. Od 1. siječnja uvodi se porez na nekretnine, a povratnici se oslobađaju poreza na dohodak, javio je Siniša Bogdanić. Čak 6 zakona vlada će promijeniti u sklopu porezne reforme koja s primjenom počinje s prvim danom iduće godine. Uvodi se porez na nekretnine kako bi se suzbila rentijerska ekonomija temeljena na kratkotrajnom najmu apartmana turistima i kako bi se povećala priuštivost stanovanja. Porez se neće plaćati na nekretnine koje su u dugoročnom najmu, koje nisu pogodne za življenje, te ako su vlasnici toliko siromašni da ga zaista ne mogu platiti. Ministar financija Marko Primorac. Koliko će iznositi porez za nekretnine ovisit će o odlukama jedinica lokalne samouprave, međutim država će propisati raspon od 0,6 do 8 eura po kvadratnom metru. Porez će se utvrđivati prema stanju na dan 31. ožujka, dakle onaj tko na dan 31. ožujka bude vlasnik nekretnine, provjerit će se da li je nekretninu dugoročno iznajmio ili da li u njoj živi. Ukoliko je nekretnina u kratkoročnom najmu ili prazna, plaćat će porez na nekretnine. Da li će i banke i ostala poduzeća, da li će oni biti obveznici plaćanja ovoga poreza? Naravno da hoće. Važno je da će se za područja jedinica lokalne samouprave omogućiti i zoniranje, odnosno uvođenje različitog poreznog opterećenja u ovisnosti o tome u kojoj se zoni pojedini objekt nalazi. Uvođenjem obveze propisivanja poreza sada će sve jedinice lokalne samouprave imati porez na nekretnine. Osim ovog poreza koji će zapravo zamijeniti porez na kuće za odmor, vlada će smanjiti i oporezivanje rada. Povećanje osnovnog osobnog odbitka sa 560 na 600 eura. Isto tako povećavamo prag za primjenu više stope poreza na dohodak. On je bio do sada na godišnjoj razini na 50 i 400 eura. Sada se taj prag povećava na godišnjoj razini na 60 eura. Zanimljivo, povratnici u buduće neće plaćati porez na dohodak i to čak 5 godina. Uvjete za ovu poreznu olakšicu je da su u inozemstvu proveli minimalno 2 godine i to bez prekida. Što se tiče moralnog aspekta, naravno da nije cilj penalizirati one koji su ostali u Hrvatskoj, odgovara Primorac na kritike koje stižu na račun nove, po mnogima diskriminatorne mjere. Cilj je uhvatiti se u koštac s problemom koji imamo. To je ozbiljan problem makroekonomski. Moramo se boriti za radnu snagu s drugim zemljama Europske unije, objasnio je ministar. Dapače, ministar misli da baš tako Hrvatska može konkurirati drugim zemljama i da sve zemlje u susjedstvu nešto poduzimaju u tom smjeru. Rekao je i da nije ideja da se maze oni koji su otišli i da se njih stavlja u prednost nad drugima, nego da se aktivnim politikama odgovori na trenutne izazove. Kritike na račun vladine porezne reforme su bile brojne, a dio oporbe je problem našao u činjenici što će dio novca prikupljen porezom na nekretnine ići na pomoć siromašnijim općinama. Govori nam o tome Enis Zebić. Iako je glavni cilj porezne reforme i najave uvođenja poreza na nekretnine, snižavanje cijena nekretnina i visine najma, jer je u zemlji od 3,8 milijuna stanovnika sada čak 600 tisuća stanova i kuća prazno, a cijene stanova i visina najma idu u nebo, u vladinom prijedlogu navodi se kako će 80% tako prikupljenog novca ići gradovima i općinama da rješavaju priuštivo stanovanje, a da će 20% otići u državni proračun i da će se iz tog fonda pomagati općinama i gradovima koji sami nemaju dostatne prihode. Ta ista mala Hrvatska ima 128 gradova i 428 općina. Mnogi ti gradovi i općine imaju gradonačelnika ili načelnika općine i to je sve. Marijana Puljak iz oporbene liberalne stranke Centar. 60% tih jedinica lokalne samouprave ne pruža nikakvu javnu funkciju, što bi u prijevodu značilo, moglo bi ih se slobodno ukinuti. Dakle, ovaj porezni model zapravo financira politički nepotrebne jedinice, njihovu administraciju.
Država na taj način želi kontrolirati lokalnu samoupravu, ocjenjuje Zvonimir Troskog iz oporbenog populističkog Mosta. Sve one stvari, dakle, koje nećete već moći sami financirati iz prihoda koji će vam sad biti smanjeni, ćete morati dolaziti pucati na vrata centralnoj državi da vam to isfinancira. Premijer i predsjednik HDZ-a Andrej Plenković u Sjedinjenim Američkim Državama u Los Angelesu uputio niz poruka hrvatskoj dijaspori. Ponovno Enis Zebić. Premijer Andrej Plenković je u Sjedinjenim Državama na 79. zasjedanju Generalne skupštine Ujedinjenih naroda, a u pauzi zasjedanja posjetio je hrvatsku zajednicu u Los Angelesu. Kako je kazao, njegova posjeta iskazivanje poštovanja i komunikacije s Hrvatima koji žive u Americi i itekako su međusobno povezani i čuvaju njegovu hrvatsku kulturu. Hrvatska je mnoge svoje ciljeve ostvarila, a sada je glavni problem demografija, jer svake godine nestane grad veličine Makarske, kazao je Plenković u obraćanju. I zbog toga ćemo svim mogućim mjerama demografske politike, porezne politike, obiteljske politike, rodiljnih, roditeljskih naknada, obrazovne politike nastojati sprječavati taj negativan trend i postupno usporavati ove negativne ciljeve i onda ih, ja se nadam, dizati prema gore. Rekao je da je Hrvatska izuzetno zainteresirana da se svi oni koji žele, a dio su svog života proveli u nekim drugim državama, vrate u domovinu. Ovaj krug poreznih olakšica u pogledu poreza na dohodak smatramo itekako poticajnim, dodao je. Što se tiče ljudi koji dugo godina žive u dijaspori i došli su u mirovinu, želimo da se i oni vrate u Hrvatsku. Ulažemo u ovom trenutku 18 velikih centara za starije osobe u svim županijama koje su to željele, pojasnjuje Plenković. Time smo došli do kraja pregleda zbivanja u Hrvatskoj ovog tjedna. Ostanite i dalje uz program SBS-a na hrvatskom jeziku. U nastavku vrijeme posvećujemo nogometnim temama. Toni Popović ovog je tjedna imenovan za izbornika australske reprezentacije, a njegov nekadašnji klub Sydney United i niz drugih klubova sudjeluje na 50. nogometnom turniru hrvatskih momčadi Australije. Saznaćemo što se sve planira i kakva su očekivanja jednog debitanta. SBS, program na hrvatskom jeziku, ja sam Mirna Primorac. Vrijeme do kraja programa posvećujemo nogometu. Počinjemo na saveznoj razini. Toni Popović je službeno predstavljen kao novi izbornik Socceroos-a. Ovaj 51-godišnji velikan australskog nogometa se suočava s teškim zadatkom da u kratkom vremenu pokuša ostvariti uspjeh u posustaloj australskoj kampanji kvalificiranja za svjetsko prvenstvo 2026. godine. To je zadatak kojemu pristupa s neizmjernim ponosom i samopouzdanjem. Prilog Sunila Vastija za naš je program pripremila Ana Solomon. Socceroosi su dobili novog trenera. 51-godišnji Toni Popović se po brzom postupku vratio u Australiju iz Hrvatske, gdje je živio posljednja 4 mjeseca. Njegov ugovor ističe s okončanjem svjetskog nogometnog prvenstva 2026. za koje se Australija pokušava kvalificirati. Izvršni direktor organizacije Football Australia James Johnson nije želio iznositi suviše detalja o tome na koji su način osigurali Popovića nakon prošlotjednog odlaska Grahama Arnolda. Ipak, kako Johnson navodi, u stalnom su stanju pripravnosti u slučaju nužde, a što je praksa koja je urodila plodom u posljednjih tjedan dana. You know, you've got to be prepared for any scenario. I feel that we were prepared as an organization. Morate biti spremni za svaki scenarij. Osjećam da smo u organizaciji bili spremni. Nakon razgovora koji smo vodili s Grahamom, koji je na kraju rezultirao njegovim odlaskom, bili smo svjesni toga tko nam je dostupan, a tko nije. Suzili smo popis i razgovarali s nekoliko kandidata, nakon čega nam je postalo vrlo jasno tko ispunjava sve ono što želimo, izjavio je Johnson, priznavši da je Popovićevo imenovanje prijelomni trenutak, budući da je vodstvo nad Socceroosima preuzeo prvi član australske takozvane zlatne generacije, koja je predvodila kvalifikacije za svjetsko prvenstvo 2006. Popovićeva priča je slična pričama onih koji su pokretali tu prekrasnu eru australskog nogometa. Rođen u zapadnom Sidneju, u obitelji koja se doselila iz Hrvatske, Popović se uključio u Sydney United, nogometni klub koji su osnovali hrvatski useljenici, a koji je bio poznat i pod imenom Sydney Croatia, iz čijih su redova došli brojni igrači Socceroosa.
uslijedila je profesionalna karijera koja je trajala gotovo dva desetljeća, a koja ga je pozicionirala u nogometne klubove Japana, Katra i Engleske. 58 puta je nastupao sa Sokerusima, uključujući i na svjetskom prvenstvu 2006. na kojemu je Australija nakon 32 godine po prvi puta sudjelovala. Ono što je ovaj bivši branič naučio u svoje vrijeme igranja za Sokerus, sada želi usaditi igračima australske nogometne reprezentacije, koje će imati priliku trenirati. We need to make sure that every player understands that honor is number one, to wear the shirt and wear it with pride and represent your country and your family. Moramo osigurati da svaki igrač razumije da je čast i ponos nositi drese Sokerusa i predstavljati svoju zemlju i svoju obitelj. Pobrinuću se da to bude prvo što ću ugraditi u reprezentaciju. Drugi cilj je da igramo bolje nego što su Sokerusi ikad prije igrali. To je drugi dio ovog izazova koji sam prihvatio. Dakle, morate povezati to dvoje, jer ako to ostvarimo, s takvim ugrađenim vrijednostima možemo ostvariti nešto zaista posebno, kazao je Popović. Nakon što je Popović prestao aktivno igrati 2008. godine, uslijedila je karijera trenera. Bio je prvi trener Western Sydney Wanderersa, pobjednički trener sezone 2012. na 2013. Momčadi koja je postala sportski i kulturni fenomen na putu do ulaska u veliko finale A lige u svojoj prvoj sezoni. Bila je to prva od tri nagrade koje je primio u sklopu A lige za trenera sezone, svaku s drugim klubom. Osim toga, radio je kao trener i u Turskoj te Grčkoj. Popović je napustio Melbourne Victory nakon posljednjeg velikog finala A lige u svibnju, nakon što je odlučio da neće obnoviti svoj ugovor. On sada preuzima mjesto izbornika reprezentacije nakon dva lošija rezultata u prve dvije utakmice najvećeg kruga kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2026. Međutim, on odbacuje ideju da će preuzeti vodstvo nad reprezentacijom u nezgodno vrijeme, odnosno u samom srcu kvalifikacijske kampanje. Why wouldn't it be a good time? Results can sometimes mask when something's good as well. Zašto ovo ne bi bilo dobro vrijeme? Rezultati ponekad mogu prikriti i neke pozitivne stvari. Rezultati nisu bili dobri u posljednje dvije utakmice, no pogledajte povijest onoga što je učinjeno sa Sokerusima. Pogledajte fantastičnu skupinu igrača koji su tamo napravili izvanredne stvari, prokomentirao je Popović. Nakon poraza na domaćem terenu od Bahreina i remija u gostima kod Indonezije, Australija je na petom mjestu u skupini od šest timova. Prve dvije momčadi u svakoj skupini idu izravno na svjetsko prvenstvo 2026. A treće i četvrto plasirane momčadi moraju ići u neku vrstu repesaža. Popović kaže da Australija još uvijek može nadmašiti skupinu u kojoj su teškaši Japan i Saudijska Arabija, ali on je svjestan toga da su klubsko treniranje na koje je navikao i treniranje reprezentacije na koje nije navikao potpuno dvije različite stvari. You don't have time to train the players. You don't have time to really instill a type of style or philosophy over training sessions, but you do have time in terms of the communication you have with the players, the video analysis. Nemate vremena trenirati igrače, nemate vremena za usađivanje stila ili filozofije tijekom treninga, no imate vremena komunicirati s igračima i analizirati snimke utakmica. Analiza tih snimki je vrlo važna, ne možete protratiti vrijeme, stoga sam svjestan da se nalazim u pomalo drukčijoj situaciji. No morat ću se prilagoditi, volim velike izazove, no ovo je jedan od najvećih, zaključio je Popović. Sa svakim novim trenerom se propituje stil igre. Popovićev uspjeh u Western Sydney Wanderersima mu je osigurao značajnu reputaciju. Popović želi da njegova momčad igra na uzbudljiv i upečatljiv način, ističući da stil igre ne smije ići na uštrb njezine kvalitete. If you win the public is on board.
And then when you win, there'll always be the discussion, how can we do it better? And that's a good discussion. That's the right discussion. Nakon svake pobjede uvijek će se voditi rasprave oko toga na koji način možemo igrati bolje. To je dobra i ispravna rasprava. Moramo pobijediti. Australija se mora kvalificirati za svjetsko prvenstvo, istaknuo je Popović. Popovićevi Sokerusi igraju s Kinom u Adelaidu 10. listopada u svojoj sljedećoj kvalifikacijskoj utakmici za svjetsko prvenstvo, a 5 dana nakon toga će u Saitamu igrati protiv Japana. Inače, japansku momčad Sokerusi nisu uspjeli pobijediti ni u jednom od posljednjih 9 susreta, počevši od 2009. godine. Popović će morati u vrlo kratkom vremenu izabrati svoj prvi stožer i svoju prvu momčad. Navodeći da još uvijek nije razgovarao niti s jednim igračem, Popović naglašava da će svaki igrač koji se stavi na raspolaganje i koji zaslužuje dobiti šansu biti odabran. Mnogi će vam kazati da je trener dobar onoliko koliko su dobri njegovi igrači, dok će vam neki drugi pak kazati da Australija jednostavno više nema kvalitetne igrače. Popović pak kaže da se zalaže za vrlo visoke standarde igre. We exceeded expectation at the World Cup and what follows from that is we expect more in the Asian qualifiers. Nadmašili smo očekivanja na svjetskom prvenstvu i ono što slijedi istoga je to da očekujemo više u azijskim kvalifikacijama. To nije loše, zar ne? Nadam se da očekujete više od mene. Želim da očekujete više i nakon što pobjedimo. S takvim načinom razmišljanja imamo priliku rasti i postati bolji, naposljetku je ustvrdio Popović. Nema sumnje u to da će veliki dio australske sportske javnosti rado prihvatiti taj izazov. Bila je to Ana Solomon s prilogom Sunila Avastija. A nakon malo glazbe opet govorimo o nogometu. Naši sugovornici su Dario Međugorac i Stjepan Bilić, a tema je hrvatski nogometni turnir koji se od četvrtka održava u Melbourneu. Slušajte nas. Vi ste uz SBS na hrvatskom jeziku, moje ime je Mirna Primorac. U četvrtak 26. rujna na terenima nogometnog kluba Senobans Dinamo počeo je 50. hrvatski turnir. Iza organizacije turnira ove godine stoje 4 kluba koje terene Senobans Dinamo nazivaju svojim domom. Senobans Dinamo, Gospić Bears, Senobans Vukovar i Wednesday Nights. S predsjednikom kluba Gospić Bears Darijom Međugorcem, koji je ujedno i član organizacijskog odbora turnira, razgovarala sam o turniru i na početku ga zamolila da nas podsjeti zašto se turnir organizira i s kojom namjerom. To je organizirano od naših Hrvata što su došli u Australiju i otišli od, otišli od naše lijepe domovine i to su organizirali da se mogu naša zajednica i naši hrvatski ljudi sastajati i družiti cijelom Australijom. Tako je počelo i svake godine taj turnir je veći i veći. Lijepo je doći vidjeti hrvatsku kulturu, kako ljudi isto uživaju u hrvatskoj kulturi, kako se još nosi do naše lijepe domovine i kako ljudi lijepo pravi prijateljstvo. Ja isto imam jako dobri prijatelja što sam upoznao kroz hrvatskog turnira. I dan danas smo jako dobri prijatelji, iako žive u Brisbane, u Adelaidu, cijelom diljem Australije. To je nešto lijepo vidjeti i to je što je turnir je. Igramo nogomet je jedna ono stvar, a ovo drugo donosi mnogo bolje za prijateljstvo i život. Možete li nam reći ko sve stoji iza ovogodišnje organizacije turnira? Mogu, znači naravno imaš tu Hrvatski nogometni savez, to je savez što održava sve naše klubove kroz cijelo Australije i Novog Zelanda, ali poslije toga znači svake godine imaš klub što učestvuje da hoće da održati turnir. Prošle godine taj turnir se održao u Adelaidu i znali smo od tada
da je St. Albans Dinamo ove godine htio da to da bude i na vlasnik toga turnira, i oni su napravili jedan mali kao organizacijski odbor, što su htjeli prvo predstaviti savezu da mogu, da hoće da drže turnir, i morali su staviti jednu prezentaciju da dobiju taj turnir. Znači, moraš znati kako će se to sve održati. A uz Dinamo isto, znači, ima što su organizirali Dinamo Football Group. Znači, u Dinamo ne samo što imaš prvi tim, ali imaš te i amaterske klubove što su tu i zove Dinamo svoj dob. I to je St. Albans Vukovar, Wednesday Nights, Gospić Bears. Znači, imaš tu još ti amaterskih klubova što pomažu i mogu da igraju isto tu na Dinamo. Znamo da organizator turnira je Dinamo Football Group. A jel nam možete reći nešto više o Dinamo Blue Crew? Je, Dinamo Blue Crew, to su nam naši dobrovoljci ili volonteri što su se odazvali u velikom broju. I jako je lijepo vidjeti da hrvatska zajednica u Melbourneu je još i dalje jaka, zato što su, dok su stavili poziv da treba volontera, dobrovoljaca, svi su se odazvali u mnogim brojevima. I znam da će se još i za neki par dana dosta još ti odazvati da mogu pomoć što više ljudi ima. Znači, moramo dokazati drugim našim gostima što dolaze izvan Novona da će biti lijep doček, da će biti veselo. Ima tu naši lijepi hrana i pića, naravno, ali i tako i nogomet i bit će i ovaj ples, naše folklorne grupe će isto plesati i to sve, tako da će, znači, spajamo našu hrvatsku zajednicu cijelom Australijom i to će biti jako lijepo. Dario, sad kada ste spomenuli hranu, moramo malo o tome, koje će sve hrane biti? Joj, počinjemo, znači, svinjetina, janjetina, tu će biti ražnjevi, onda imaš specijalne naše sarme, ražnjiće, ćevape, bit će tu i meze, naši suhomesnati proizvoda, nema šta nema, palačinke, uštipke. Znači, kogod želi nešto za doručak, ima i za doručak, ali isto tako i na ručak i te stvari što sam sada rekao. Klub izgleda jako prekrasan u tim spremama, ima tu veliki šator, naše sve hrvatske zastave, od svakog tima što dolazi imaju tu zastave, baš smo lijepo ukrasili, jedva čekamo da dočekamo našu zajednicu. Znači, Dario, kako god okrenemo, nitko neće ostati gladan. Ne, ni gladan, ni žedan. Kada govorimo o broju timova koji dolaze ove godine, koliko ih dolazi i od kuda sve dolaze? Tu ima oko 50 timova, znači to je, imaš tu 5 divizija, znači imaš kao glavni Premier League cijelom Australije, tu ti dolazi Adelaide Croatia, Melbourne Croatia, Canberra Croatia, Sydney Croatia, imaš Dinamo naravno, imaš Dandenong Hajduk, imaš Split i onda isto North Geelong Croatia i Hrstu Zagreb. To su ti kao u toj glavnoj diviziji i što svi kao dolazi, a onda poslije toga imaš i Brisbane Knights, Warrington Croatia, Kralj Tomislav, Sydney Dalmacija, Vukovar, Zadar isto, Bunker, Gold Coast Croatia, Wednesday Nights, Wollongong Croatia i Dinamo Football Group isto tako. Znači, ima dosta, znači cijela Australija nas dolazi nam u Melbourne. Je li vam dolazi i neko iz Novog Zelanda? Ove godine ne, zato što turnir je bio održan u Novom Zelandu 2010. godine, ja mislim, ali su nam javili prošle godine na generalnom sastanku da Novi Zeland neće dolaziti ove godine, tako da nisu tude, ali nadamo se da će, inače, možda sljedeće nam se opet pridružiti. Znači, zavisi kako kad
Može i ako imaju taj tim i da li igraju tamo, to nisam baš siguran. Kada govorimo o događajima vezanima uz turnir, znamo da ima Ladies Lunch koji se održava 27. u petak. Isti taj dan ima Fish Night i Friday Night Disco. Onda imamo Plavu noć 28.9. koji je ujedno i gala večer. Je li ima nekakav događaj koji smo propustili? To što ste sad rekli, to je većinom su te glavne događaji što ima, ali u nedjelju to je glavni dan za obitelj. Znači imaš pet finala, da. Ali onda tu će biti za djecu, je, bit će tu i oni za skakanje kao igraje, bit će za lice da mogu farbat, da mogu igrat nogomet, da mogu plesat. U nedjelju će sve naše folklorne grupe iz Melbournea plesat i isto tako pjevati, zabavljati. Znači, to će biti pravo hrvatsko, prava hrvatska fešta. Je li u nedjelju ima i market? Ima i market, da. To se su pružili priliku našim hrvatskim zajednici, gdje oni mogu, znači ako imaju svoju samoprivrednu firmu ili neki mali biznes, oni mogu doći napraviti market i prodavati svoje stvari. Znači, ja mislim zadnji put što sam vidio da će tu biti negdje oko 80 naši biznisa, tako da ljudi mogu isto doći, vidi šta imaju, šta prave, šta prodaju i mora se isto tako kupiti. Ali nadamo se isto da za Dinamo isto ima za turnir, imaju svoje kao robu što prodaju, tako da ako neko želi isto to kupiti, mora to uzeti. Kakav vi odaziv očekujete? Kakva su vaša očekivanja od samog turnira? Mi se nadamo da će to biti jedna prekrasan turnir. Dosta su ljudi već rekli da dolaze. Ne samo što dolaze izvan izvan Melbournea, ali nadamo se da kad god je turnir, tu uvijek bude dosta ljudi iz Melbournea. I sad kako smo mi domaćini, nadamo se da će tu biti i fešta. Znači svaki dan će tu biti zabavljanje muzike, bit će pjevanje, bit će folklor, bit će hrane, ali uz to ide i nogomet. Znači svaki dan bude nešto drugčije, da možemo lijepo zadovoljiti naše goste. Svi su dobro došli u naše klubove i mi nadamo se, kako mi uvijek imamo lijepo vrijeme kad idemo i u Adelaide i u Sydney i u Gold Coast i to, tako i očekivamo od nas da ljudi mogu očekivati od nas te iste lijepe doživljaje. Dario, hvala vam puno i želimo vam uspješan turnir. Hvala Mirna i sve najbolje. Bio je to Dario Međugorac, jedan organizatora ovogodišnjeg turnira. A sada vam donosimo perspektivu jednog mladog igrača koji će prvi put imati priliku sudjelovati na hrvatskom nogometnom turniru. Godina. Trenutno igram za nogometni klub Melbenoac, kojem sam se pridružio početkom prošle godine. Ove sam sezone igrao za ekipu ispod 23, no dobio sam i priliku zaigrati za seniorsku ekipu, odnosno prvi tim Melbourneoaca. Nogomet je jedan veliki dio mog života i nogomet sam počeo igrati već od kako sam klinac stvarno. Glavna pozicija na kojoj igram je napadač, odnosno špic, a mogu igrati kao polu špic, odnosno prednji vezni. U Australiju sam došao prije 3 godine. Prve sam 2 godine igrao za nogometni klub Dinamo St. Albans, no sada igram za Melbourneoac. Na hrvatskom turniru još nisam imao priliku igrati kao neko ko je tek napunio 18 godina, no prema onome što čujem od drugih igrača i prijatelja i ljudi koji su bili prije, je da je atmosfera stvarno odlična i dosta pozitivna, te zbog toga imam velika očekivanja za ovaj turnir i uzbuđen sam prvi put tamo igrati. Dosta mi znači kao individualcu imati priliku igrati na ovom turniru, pogotovo
zbog toga što ću igrat u seniorskoj ekipi i mislim da je za mene ovo jedna dobra prilika da iskusim ozbiljniju razinu nogometa. A najveća korist ovog turnira mislim da je jednostavno zbližavanje cijele ove velike hrvatske zajednice te prilika za ljude koji dođu da pogledaju jedan dobar nogomet i u tome uživaju sa prijateljima i obitelji. Riječ ima mladog Stjepana Bilića, igrača Melbourne Knightsa. Došli smo do kraja tjednog osvrta. Ja sam Mirna Primorac, program je uredila Marijana Buljan. Hvala vam na slušanju. Nadamo se da ćete uz naše programe biti i sljedeći tjedan. U ponedjeljak, utorak, četvrtak i petak u našem redovnom terminu od 11 do 12 sati. Želimo vam ugodan vikend i do slušanja. Želite čuti još ovakvih tema? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili gdje god vi nalazite podcaste.